U početku kada počnete učiti neki strani jezik, potpuno je normalno koristiti svoj materinski jezik kako bi razumjeli značenje novih riječi. Dakle, potpuno je normalno prevoditi u glavi riječi. Međutim, kada dođete do više razine jezika, direktno prevođenje i prevođenje u glavi postaje problem. Dakle, u jednom trenutku trebate naučiti kako razmišljati na hrvatskom jeziku, koje strategije koristiti, kako ubrzati taj proces, kako govoriti opuštenije i ono najvažnije, prirodnije. Sad, postoji puno nekih tehnika i strategija kako to uraditi, kako to vježbati, a jedna od njih je koristiti sinonime. Sinonime za fraze i sinonime za riječi. Danas ćemo mi naučiti 10 takvih sinonima koje mi koristimo u svakodnevnom životu. Jedva čekam znači da sam uzbuđena, da, na primjer, sutra je moj rođendan, jedva čekam. Ili, na primjer, za 2 tjedna putujem u Italiju, jedva čekam. Krcato znači puno. Na primjer, bila sam u gradu i bilo je krcato turista. Jako puno turista. Nema šanse znači da je nešto nemoguće. Ili ne vjerujete da je nešto moguće, da će se nešto dogoditi. Na primjer, rekli su da će sutra pasti snijeg. Nema šanse. Nemam pojma, znači ne znam. Na primjer, kada će doći Ana? Nemam pojma, nije ništa rekla. Svejedno mi je, znači kako ti želiš, ti odluči. Na primjer, koji film ćemo gledati? Svejedno mi je. Ili u koji restoran idemo? Svejedno mi je. Znači ti odluči kako ti želiš. Bez veze znači ništa posebno. Na primjer, ej, Bog, što ima novo? A evo, bez veze. Ili gledala sam film u kinu i baš je bez veze. Naporno znači da je nešto teško. Na primjer, kako ti je bilo na poslu? Naporno. Znači jako teško. Baš me briga. Znači da vas nešto ne zanima, da niste zainteresirani za nešto. Na primjer, ej, jesi li čula što se dogodilo Robertu? Ma, baš me briga. Baš znači slažem se. Na primjer, kako je vruće, a baš. I nema veze, znači nije važno. Na primjer, ajme, zaboravila sam ti donijeti tvoj pulover. Ma nema veze, nije važno.